that I think that this decision is a very wise decision. So, use your voices to spread. Massa Blitza. Miss Monasta de Frisian and Book of And I am here, as the whole European Commission is, to support Croatia in their efforts. I just wanted to say two more points that coming forward and in this pandemic, we are working together as a commission and with all member states to build a strong European health union. Gospođi povjerenici, rekao sam sve ono što je Hrvatska vlada napravila u tom smislu, uključujući i aktivaciju patrijarhalnog sustava, uključujući cijepljenje, skoro sam rekao vakciniranje u ljekarnama, tako da razgovaramo o tome i dolazak povjerenice je na neki način potpora i pomoć Hrvatskoj u nalaženju daljnjih načina animiranja naših građana, jer potpuno je jasno u ovom trenutku da je cijepljenje jedini izlaz iz ove krize. Razgovarali s svim mogućim mjerama koje nam slijede ukoliko će se epidemiološka situacija pogoršavati. Naravno, bila je riječ o uvođenju COVID potvrda, digitalnih potvrda u nekakve druge sfere, međutim, u ovom trenutku smo razgovarali o tome da će jedino struka reći kada je to potrebno. Razgovarali smo i o drugim oblicima odgovora na ovu krizu. Ono što je bitno napomenuti, kao što je i povjerenica rekla, da je cijepljenje u ovom trenutku najsigurniji izlaz i da moramo pojačati naše težnje, povećati, dakle, opseg procjepljivanja svih naših građana.